Kriterije ste najavili za siječanj sljedeće godine. Hoće li to uistinu biti u siječnju i kakvi bi ti kriteriji mogli biti? Hoće, bit će u siječnju. Ne samo da će biti u siječnju prezentirani kriteriji, nego ćemo otvoriti i proces javnog savjetovanja. I na tom javnom savjetovanju ćemo jasno prezentirati svim našim sugrađanima što su kriteriji, ali ćemo im dati mogućnost i da oni sudjeluju u cjelokupnoj priči